dobar dan. Lijep pozdrav svima vama, dragi sudionici skupa o poduzetništvu i razvoju poduzetničke kompetencije u odgojno-obrazovnim ustanovama. Vi koji se danas nalazite u Splitu i vjerojatno vam je malo toplije nego nama, ali evo, želimo i prenosimo vam tople pozdrave ispred male seoske osnovne škole, osnovne škole Stjepana Radića u Brestovcu, Orehovičkom, koje se nalazi ovdje u srcu Zagorja i u kojoj evo želimo progovoriti ovih nekoliko minuta o razvoju poduzetničkih kompetencija kod naših učenika, ali i unošenju kompetencija poduzetništva u cijeli odgojno-obrazovni sustav, ne samo u našoj školi, nego i u širem okruženju. Pa evo, dopustite mi nekoliko riječi da prije svega na neki način skrenem pozornost na ovaj ulaz gdje su dio table koje pokazuju da tijekom godina smo razvijali različite aktivnosti kako bi našu školu pretvorili u jednu pozitivnu odgojno-obrazovnu ustanovu koja će gledati potencijalnu darovitost kod svakog učenika i tu potencijalnu darovitost kod svakog učenika na neki način njegovati, razvijati kako bi kad učenik izađe iz naše škole mogao spremno, radosno i kompetentno kročiti u dalji život. Dakle, naše duboko uvjerenje da je svaki naš učenik, kao i svaki naš djelatnik, svaki naš učitelj jedna posebna vrijednost i da naše školstvo ne može uniformirano niti unificirano gledati na pitanje odgoja i obrazovanja naših učenika, niti na pitanje uloge učitelja, pa i ja bih rekao uloge ravnatelja. Malo su se maknuli od ulaza u školu čisto da bi vidjeli da mi u školskom okolišu pokušavamo razvijati onu situaciju koju naši učenici imaju doma. Da doista vide da ove kokice koje se nalaze ispred mene nisu ovdje samo pro forme radi, nisu samo ukras. Nam bi doista i želja bila da danas sutra odnesemo kokoši hrvatice koje su neka način autohtone vrste. Ali ovo su jureke i katice koje se nekad nalazili u svakom našem dvorištu, a mi ih ovdje imamo prvo zbog toga da imamo život kraj škole, druga tek jaja koja na neki način te katice nose su vrlo kvalitetna i ona zapravo nam pomažu da radimo najbolje rezance u našem poduzetničkom gnjezdu koje radi u školi već niz godina. Prema tome, sve ovo što se nalazi u okolišu škole je promišljeno i nije nastalo samo od sebe, nije slučajno došlo. Evo malo dalje, kao što možete vidjeti, ako se evo ga malo okrenemo prema lijevo, nalazi se vjetrenjača koja koristi energiju vjetra, nalazi se i solarna fotočelija, da bi naši učenici kad se nalazi ispred škole mogli koristiti svoje gadgete, mobitele, tablete, puniti ih na punjaču jer se baterije nalaze dolje u spremniku, da na neki način prije škole, poslije škole mogu koristiti svoje uređaje, naravno na onaj način na koji je kod nas u politici škole dozvoljeno. Uvijek u pozitivne, proaktivne svrhe, nikada s ciljem da se nekome nanese nekakva šteta ili da se zloupotrijebi. S drugim riječima, dakle, u okolišu škole smo promišljali na koji način dati njima neke ideje, sigurno i poticajno okruženje, koje će možda nekim učenicima vratiti ponovno želju da kad dođe iz škole doma, da ne moramo svi biti doktori, ne moramo svi biti robotičari, ne moramo svi biti na neki način čak niti stremiti da imamo fakultetsko obrazovanje, jer danas će nama trebati i sutra još i više i dobrih majstora, i dobrih električara, ali i dobrih poljoprivrednika. Ako mi ovdje koji živimo na selu zanemarimo te vrijednosti, te resurse, bojim se da će teško ljudi iz grada, djeca iz grada doći ovdje da vrate život selu. Prema tome, na neki način je i naša funkcija da zadržimo život i ove mlade ljude tu gdje jesu. Dakle, u ovom trenutku se nalazimo na sjevernoj strani škole. Uloga ravnatelja između ostalog, pogotovo ova izuzetno i izazovna vremena, jer moram napomenuti da sam prije 7 godina postao ravnatelj kada je došlo do strahovitih kresanja proračuna škole s obzirom da je Hrvatska ušla u krizu. Praktički nam se prepolovio proračun za materijalno financijsko poslovanje. Prema tome morali smo smišljati dvije strategije. Jedna strategija je kako povećati prihode škole, a druga strategija je bila kako smanjiti rashode. Jedan od značajnijih rashoda u poslovanju škole je bilo za energente, posebno ako mogu reći za trošak plina i posebno kod nas u Zagorju, nažalost, makar imamo resurse i velika cijena vode. I onda smo razmišljali kako zapravo mi jako velike novce dajemo da bi učeničkim toaletima ispirali te toalete sa pitkom vodom, a s druge strane, budući da imamo ovdje i školski vrt koji radi u sklopu učeničke zadruge, upravo u vrijeme 7. i 8. mjeseca mi smo trošili velike količine vode da bi zalijevali taj vrt, da bi na neki način ono što smo posadili mogli i ubrati. Budući da imamo vrlo velike površine pod krovom,
koji na neki način ima negdje oko 2000 kvadratnih metara veličinu. Zapravo smo razmišljali o tome kako kišnicu oborinske vode koje dolaze na te krovne površine spremiti, pohraniti i ponovno iskoristiti. Pa kao što se može vidjeti, mi smo zapravo tu kišnicu s krova preusmjerili ovdje u podzemni spremnik. Taj podzemni spremnik se nalazi ovdje ispod ovog poklopca nekih 9-10 kubika vode i on preko ljeta zapravo nama služi da iz njega, kad prikopćemo crivo, možemo zalivati kompletan ovaj naš vrt. Međutim, kada su učenici u školi, a to da je zapravo i dosta kiše pa ne treba ovoga zalijevati vrt, onda tu vodu preusmjeravamo u učeničke toalete, tako da smo mi praktički iz mjeseca u mjesec smanjivali račun za vodu na razini nekih 500-600 kuna mjesečno. I onda kad to pomnožimo za nekakvih 12 mjeseci, onda je to negdje oko 6000 godišnje. Kad to pomnožimo sa 5 godina, to je onda 30000 koje smo mi mogli zapravo iskoristiti za poboljšanje života i rada, opremanje škole i na neki način podizanje razine uvjeta. S time da moram reći da tu zapravo više struka korist, jer ne samo što naši učenici rade na tom vrtu, oni zapravo i konzumiraju te svoje proizvode, njeguju ponovno naviku samo rada, privređivanja, priskrbljivanja zdrave hrane koje onda konzumiraju i na neki način ima više struko kvalitetne posljedice taj naš rad u učeničkoj zadruzi i ovom, evo kao što vidite, školskom vrtu. Ako malo se preusmjeri pogled u daljinu školskog vrta, onda vidite da gore imamo i digitalnu meteorološku postaju koja je umrežena. Prema tome, svatko ko ima pristup internetu na bilo kojem dijelom svijetu u svakom trenutku može vidjeti kakva je temperatura. Budući da evo, preko te postaje, znači, mi možemo pratiti neki način kako se ponaša atmosfera tu u našem mikrookruženju, ali s druge strane, aplikacija daje i generira određenu vremensku prognozu na razini jednog dana, 4 dana i tjedan dana. Nije 100% vjerodostojno, ali nam pomaže. A ja bih samo ovdje rekao da to je povezano s još jednim problemom kojeg smo mi rješavali paralelno, a to je na neki način povezano i s ovom biljkom koja se nalazi ispred nas. Naime, riječ je o kadificama, barem ih mi tako zovemo. One su sad nakon prvog mraza dosta se ofurile, a ovdje se one nalaze zbog toga što imamo veliki problema sa španjolskim puževima golačima. Oni zapravo napadaju sve živo. Čim je vlažna klima, a topla, oni se toliko razmnožavaju i toliko rašire da nam zapravo sve ovo uništavaju. Ove kadifice su lakmus papir. Oni svojim mirisom i svojom kvalitetom, ako tako mogu reći, jednostavno privlače puževe. Ako puževi ti imaju kadifice, onda će prvo doći na kadifice. A kad oni dođu na kadifice, onda mi puštamo svoje patke indijske trkačice. Jer one su jedini prirodni način borbe protiv tih puževa i mi ih imamo dolje s donje strane vrta. Dakle, evo, nalazimo se sad u zbornici naše osnovne škole. Ovdje se nalazimo zbog toga jer je ovo nukleus ne samo naše škole, nego ja bih rekao i cijele naše vizije koja se razvija prema tome da u školi stvorimo jedno ugodno okruženje, jednu oazu u kojoj će se do kraja iskoristiti potencijal naših učenika. Riječ je zapravo o eliti ovoga kraja, budući da su naši svi učitelji i stručni i poduzetni i na neki način proaktivni da zapravo gledaju što je interes i naših učenika i lokalne zajednice. Pa kad već govorim o razvoju tih poduzetničkih kompetencija uopćenito u našoj filozofiji, strategiji, viziji i misiji, onda bi nekako volio reći da se to zapravo sve događa na dvije razine. Jedna je vertikalna razina, druga je horizontalna. Kad gledamo tu nekako vodenom razinu, onda nam je zapravo dvije stvari su vrlo bitne. To je jedno umrežavanje, povezivanje, ono što se zove u managementu networking, da na neki način gradimo dobre odnose s partnerima, da tražimo one koji su najbolji na svojem području i da ih zamolimo za suradnju da postane dionici našeg školskog života. Naši učitelji doista tijekom škole nisu mogli steći sve kompetencije, zato mi surađujemo, ja mogu reći, evo, sa Hrvatskom televizijom, indirektno preko evo ga, gospodina koji je upravo sad nasprot meni i jako pomaže našoj radiotelevizijskoj grupi da se razvije. S druge strane, uspostavili smo suradnju sa gospodinom Nenadom Bakićem koji vodi Institut za razvoj inovativnosti mladih, promičemo robotiku i na neki način Internet of Things u okolišu naše škole, odnosno u poduzetničkom gnijezdu. Nabrojati bih mogao nekoliko takvih naših važnih partnera gdje zapravo smo mi nadoknadili ili, ako tako mogu reći, outsourcali ono u čemu smo bili deficitarni. S druge strane,
Kad govorimo o poduzetništvu, bitno je da je sve usmjereno prema interesu i dobri našeg učenika. Jer duboko vjerujemo, ako jedan naš učenik danas dođe u školu, ima 6 ili 8 sati, a tako uglavnom imaju učenici 8. razreda, pa ako među tih 6 ili 8 sati ima 1 sat, gdje će se on pokazati kompetentan, sposoban, gdje će na neki način pokazati potencijal u nečemu da je bolji od drugih, on će taj dan otići radostan doma i drugi dan doći veseo, pa i na neki način lakše svladavati one teškoće koje možda ima u nekim drugim područjima. Jer znamo da nisu svi naši učenici kompetentni za matematiku, nisu svi naši učenici daroviti za sport, nisu svi naši učenici daroviti za nekako jezično, književno, umjetničko, glazbeno ili bilo kakvo drugo stvaralaštvo. Ali duboko vjerujemo da svaki naš učenik ima neki potencijal, da ima neki svoj dar, da je po nečemu jedinstven i iznadprosječan. E to je naš zadatak, prepoznati to, podržati, ohrabriti i na neki način raditi na radosti života tog našeg učenika koji će možda baš zahvaljujući tome što smo mi to u školi otkrili i podržali radosno krenuti u život, svjestan da je on važan, vrijedan, sposoban učiniti pravu stvar za sebe i danas sutra za svoju obitelj. S druge strane, možda da progovorim i o toj vertikalnom povezivanju. Mi u ovom trenutku strahovito puno polažemo na dobre odnose umrežujući se ne samo s našim bivšim učenicima koji su sad u gimnaziji u srednjim školama, nego i s bivšim učenicima koji su prije 20 godina završili ovu školu, a neki nisu majstori, neki nisu roditelji sadašnjih učenika. 2 alumne postaju u školi. Jedna je juniorska koja okuplja te naše srednjoškolce sadašnje, a druga je seniorska. Ova seniorska nam strahovito puno pomaže. Mi kad dođemo, recimo ispred školske kuhnje, nalazi se velika tabla gdje je pobrojeno 40 roditelja, majstora, ljudi koji su bili u ovoj školi, koji su odlučili u jednom trenutku pomoći da se podigne razina kvaliteta uvjeta naših učenika, konkretno da se napravi nova blagovaonica, nova školska kuhnja, novi WC-i. To je velika blagodat za našu školu jer mi doista novca nemamo. Ali ono što su oni napravili svojim rukama, ponekad i dajući svoj materijal, mi taj novac ne bi priskrbili možda za 5 godina. I s druge strane, naši učenici, juniorski alumni, su zapravo naša povratna informacija. Oni su feedback naš. Da mi vidimo što radimo dobro, gdje naši učenici imaju dovoljno kompetencije za srednju školu, ali da nas upozore, e, tu smo slabi, tu nismo dobro potkovani, to nismo dobro naučili, tu nas malo nešto u srednjoj školi šteka, to bi trebalo popraviti. Vjerovali ili ne, sad se nalazimo ispred naših učeničkih WC-a ili toaleta ili zahoda. Ne bez razloga. Naime, ono što je isto tako važno reći da osim što ulažemo u edukaciju naših učitelja, mi to isto radimo i s našim tehničkim osobljem. Tako da su naše spremačice završile tečajeve za cvjećarstvo, povrtlarstvo itd. A naš domar koji je inače inovativan je između ostalog autor, ja bih rekao, ove unikatne instalacije. Riječ je o tome da smo htjeli da naši učenici dođu do pitke vode, ali ne u WC-u, na one slavine koje koriste za ispiranje svojih ruku, nego ovdje vani, da to bude sigurno higijenski, da zapravo ne trebaju ruke, nego sve rade s koljenom i onda si mogu popiti vodu, da ni na koji način ne dođe do zaraze. Osim toga, čim oni puste nogu, voda prestane teći i nema nikakvog utroška energije. A općenito, kad govorimo o energiji, evo, kao što vidite, kad sam došao do WC-a, svjetlo se samo zapalilo. Stavili smo senzore jer smo doista vidjeli da su veliki računi, a računi su nastali zbog toga što svjetlo uglavnom svi palimo, ali ponekad ne gasimo svi, a pogotovo kod naših učenika. A osim toga, evo ga, učit ću i u WC, jer kažu određeni učitelji, moji stariji kolege, ako hoćeš vidjeti kakva je koja škola, onda moraš prvo ući u učenički WC. Jer on zapravo najbolje pokazuje ili skriva neke stvari. A ovdje smo upravo zato što je ovaj WC obnovljen isto tako radom naših majstora domaćih, našeg pomoćnog tehničkog osoblja i isto po principu da se što manje vode troši. Rekao sam da voda dolazi sad iz oborinskih voda i da na neki način bude estetski, čist i siguran. U ostalom, to je i načelo naše škole. 3 slova. S-O-S. Sigurnost, da sve što radimo bude sigurno i za naše učenike i za naše djelatnike. Drugo, odnosi,
da jako puno polažemo na dobre odnose, da se uljudno obhodimo jedni prema drugima, pozdravljamo, oslovljavamo i na taj način mi odrasli damo primjer našoj djeci. I treća stvar, treće slovo S, to je specijalizacija. Da svaki prepozna svoju potencijalnu darovitost, ono u čemu je bolji od drugih i da to prenosi na nove generacije. Dobro večer, dragi gledatelji, dobrodošli u Dnevnik Radio Televizije Srce Zagorja. Osobito mi je radost da ovaj dio emisije posvećujemo našim prijateljima na velikom stručnom skupu o poduzetništvu i školama koji se održava u Splitu ovih dana. Dragi prijatelji, kao što vidite, nalazimo se u jedinstvenoj učionici koja se zove Učionica u oblaku. Služi prvenstveno za nastavu hrvatskog jezika i medijske kulture. Ovaj jedan njezini dio služi kao mali televizijski studio, budući da u našoj školi postoji i radi Radio Srce Zagorja, ali i Radio Televizija Srce Zagorja. Ako stavite te poveznice na tražilice, vrlo vjerojatno ćete moći 24 sata uživati u našem radijskom programu, a preko YouTube kanala pratiti ono što se događa. Evo, pred vama se nalaze posebne, osmišljene, ja bih rekao inovativne i na neki način patentirane učionice i namještaj koji su pripremili naše učiteljice zajedno sa domaćim našim majstorom i našim poduzetnicima koji su pomogli ostvariti ovu učionicu u oblaku, a riječ je zapravo o tome da se svi materijali stavaju u cloud, da na neki način preko clouda svi učenici mogu njima pristupiti u bilo koje vrijeme, s bilo kojeg mjesta pod uvjetom da imaju internet i ponovno te prerađene materijale zadaće projicirati ovdje na ove oblake koje se nalaze u učionicama i kao što rekoh, jedinstveni su po mnogim stvarima. Između ostalog, ova ploča koja tamo služi ispred nas je napravljena u obliku oblaka, po njoj se doista može pisati prstom, jer poseban dakle, projektor sa AirTame-om uređajem povezuje tako da pretvara taj oblak u koordinatni sustav, prema tome sve je to zapravo jedna velika ploča. Osim toga, s lijeve strane se nalazi gledalište kad se snimaju određene emisije, a meni s desne strane se nalazi mali studio za montiranje, za pregledavanje video sadržaja koje su učenici napravili sa svojim mentorima i na neki način pripremamo ih za život u 21. i 22. stoljeću, gdje se sve događa just in time. Svjesni da zapravo naše javno mnijenje, način promišljanja, pa i odgovaranja na određene pozitivne ili negativne izazove u mnogome ovisi o medijima i na način na koji ti mediji prate našu svakidašnjicu i oblikuju budućnost. Svjesni smo da u 99% slučajeva će mediji pozitivno izvještavati, ali samo 1% slučajeva kada ćemo na neki način imati negativnu percepciju javnosti zbog određenih neshvaćanja medija, zapravo će se upravo tome pridavati prevelika pozornost. Mi želimo naše učenike opismeniti, dakle dati im tu temeljnu medijsku pismenost. Na neki način upravo smo o tome razmišljali kada smo pokrenuli radijski studio, odnosno školski internet radio Srce Zagorja. U tom radiju oni sami, dakle, snimaju materijale, prikupljaju informacije, generiraju, selektiraju, obrađuju, pripremaju za emitiranje i taj radio, evo i u ovom trenutku vi možete pronaći na svojim tražilicama ako ukucate Radio Srce Zagorja, jer on emitira 24 sata dnevno. Svaki puni sat ima svoje vijesti, a periodično u određena doba dana ili u
jedanput tjedno terminima ima posebne specijalizirane emisije. Ono što je posebna vrijednost, da je lokalna zajednica i lokalne radio postaje prepoznali su vrijednost tog radija, te se neke naše emisije remitiraju na analognim radijima i mogu ih slušati, evo slušatelji diljem Zagorja i šire, redovito skoro svakog tjedna. Možete li nam opisati kako se trenutno osjećate? Koje komplicirano pitanje. Osjećam se znatiželjno, jer zapravo želim zaviriti skoro u svaki kutak vaše škole, jer imate jako puno zanimljivih stvari. Evo, baš sam vidjela tu na ulazu 3D printer, ali sam vidjela isto tako i biljke i cvijeće i novu učionicu u oblaku. Pričala sa vašim učiteljima, dakle, jako zanimljiva škola. Možete li nam se malo predstaviti? Lidija Kralj, pomoćnica ministrice znanosti i obrazovanja, inače profesorica matematike i informatike. 26 godina radila sam u osnovnim i srednjim školama i na sveučilištu. I upravo ova definicija just in time, upravo taj trenutak, govori o našoj vodilji da ako je u skladu s našom vizijom i s našom misijom, ne treba previše čekati, ne treba previše propitkivati, promišljati, jer će pravi trenutak za djelovanje proći, otići, nepovratno, neće se više vratiti. Prema tome odgajamo i naše učenike i učitelje da koriste taj kairos, pravi trenutak, just in time, jer ako nešto sad neće napraviti kad je pogodan trenutak, makar možda nije najpogodniji, pitanje je hoće li se uopće takav pogodan vratiti ili će određene prilike otići u nepovrat. U ostalom, poduzetništvo je, kao što znamo, izazov, ali i preuzimanje rizika. Odgajamo naše buduće generacije da treba odgovarati na izazove, ali treba i preuzimati dio rizika. Ako uspijemo, hvala Bogu. Ako ne uspijemo, opet hvala Bogu, jer smo naučili nešto, stekli nove znanje, da te iste pogreške ne ponovimo.